гений. Монтировал сам видео. И что хочу речь, да, мислим, странці, koji dolaze u Hrvatsku, mora poštivati Hrvata, mora učiti jezik, nešto raditi, mora biti vrijedni ovdje. A mislim da Hrvati isto mora poštivati stranca koje ne učinje sranje nekako. Mislim, biti više, mislim, dobro raspoloženje za njih. A mislim da to je to.